paprika, dobro ugrijati tavu. Malo ulja. Peći na strani gdje je kožica. Čak 10 minuta. Mora baš jako pocrniti i tada znajte da ste u stvari napravili sve kako treba. Ostaviti do upotrebe poklopljeno oko 15-20 minuta, kako bi se kasnije vrlo lako ogulile. Patližan. Dobro posoliti samo jednu stranu. Ostaviti 10 minuta da otpusti gorčinu i vodu. Hladna voda. Peći nekoliko minuta sa obje strane. Ostavite da se hlade kratko, samo ono vrijeme koliko je potrebno da ogulite paprike. Dva češnja češnjaka nasjeckati ili protisnuti. Vrlo malo soli, ne previše. Papar. Malo octa, netko kaže sirćet, najbolje balzamični ocat ili kvasina. Malo bućinog ulja. Ohladiti i poslužiti posipano sjeckanim peršinom. Ispod svakog mog videa je pisani recept, popis sastojaka, postupak i savjeti koji nisu stali u video, ali i preporuke za brojne slične recepte s patliđanima, paprikom i velik broj salata općenito.